krivci za stvarnu kritičnu situaciju u društvu i takozvane fabricirane krize. Znate, 2022. kada je Europa bila uzdrmana situacijom nakon najveće pandemije na europskom kontinentu i u svijetu oko 100 godina, nakon što smo imali energetsku krizu, nakon što su cijene plina skočile u nebo, nakon što je zahvaljujući rast cijena plina rasla i cijena struje, kada su rasle cijene naftnih derivata, te 2022. koja je za cijelu Europu bila najkritičnija, gle čuda, u Hrvatskoj nije bilo niti jednog prosvjeda, nije bilo niti jednog ozbiljnog štrajka. Znate li zašto? Zato što je naša vlada, dakle ne ova oporba, ne oni koji podržavaju, ne oni koji glume da su neovisni, a trebali bi biti neovisni promatrači, analitičari i prenositelji informacije od interesa hrvatskim građanima, svi oni zajedno znaju da je ova vlada donijela odluke o jeftinijoj struji, o jeftinijem plinu, o jeftinijem benzinu, superu, plavom dizelu, da je ograničila cijene proizvoda, da je imala pakete pomoći koji su pomogli svima, umirovljenicima, ljudima s dječjim doplatkom, poljoprivrednicima, ribarima, osigurala da cijela država funkcionira, da nikad ne fali ni struje ni plina, da su cijene priuštive. Još u tom cijelom razdoblju imala dovoljno snage da uđe u euro, da uđe u Schengen, da uđe u europski stabilizacijski mehanizam, da dođe na domak OECD članstva, da diže plaće, diže standard, ima, gle čuda, najviši investicijski kreditni rejting ikada, dakle 4 stupnja veći nego 2016. osigura 2,5 milijarde eura za obnovu, to nije učinila opozicija, nije učinila vlast u gradu Zagrebu, nisu učinili mediji, nisu učinili nevladine udruge, učinila vlada HDZ-a. I kad mi to sve skupa stavimo na kup, onda vidite da u tom kritičnom trenutku nije bilo razloga za prosvjed. Sada prosvjedovati zbog čega? Zbog procedure zakonite izbora glavnog državnog odvjetnika i pretvaranja jedne takve teme u nešto što bi trebalo biti sublimirano u riječi da je njima dosta. Ok, ako je to njihov odabir, to je sve u demokraciji normalno, ali mi znamo što su fakti. Dakle, ne može niko reći da je plaća bila u Hrvatskoj ljudima veća za vrijeme SDP-a ili da je više rasla ili da im je socijalna situacija bila bolja, da im je energetska situacija bila bolja, da je međunarodni položaj bio bolji, da je međunarodni financijski položaj bio bolji. To je sve lako mjerljivo.